S neuspješnom sanacijom sada se bore stari vlasnici. Pred županijama je sada puno veći izazov kako dalje. Mi smo prije 3 godine imali 2 samostalne bolnice koje su skrbile za sve stanovnike i pacijente s područja Brodsko-posavske županije. A i sanacije smo izašli dakle spojeni kao jedna bolnica, dakle nakon spajanja 2013. Uz činjenicu da je Novogradiška bolnica kao samostalni subjekt izbrisana iz registra, tu je i puno veći problem, utrostručena dugovanja veća od 100 milijuna kuna. To spajanje je provedeno kao dio nacionalnog plana u kojem se navodi da će se efekti spajanja, odnosno vidjeti nakon 2 godine, bez dakle prethodne analize šta će to donijeti i bolnicama i zdravstvenoj zaštiti na ovom području. Sada je zajednička zadaća vratiti pravni subjekt Novogradiškoj bolnici. Osnivač Brodsko-posavska županija stoga je odlučila izmjenama i dopunama statuta opće bolnice barem djelomično vratiti samostalnost Novogradiškoj bolnici. Županijski vijećnici stoga su jučer jednoglasno prihvatili novi pravni status bolnice u Novoj Gradiški. Novogradiška bolnica je izmjenama statuta postala podružnica opće bolnice dr. Josip Benčević Slavonski Brod. Dobila je svog predstojnika koji je zapravo i zamjenik ravnatelja opće bolnice dr. Josip Benčević, koji će organizirati zdravstvenu djelatnost i biti na usluzi svim pacijentima s područja Nove Gradiške. Dobila je i novo ime i to podružnica Gradska bolnica Nova Gradiška. Osniva se kao posebna jedinica i upisuje u sudski registar ustanova. Promjene statuta će omogućiti da veliku dozu autonomije dobije Novogradiška bolnica na taj način što će moći organizirati svoja tijela kao stručno vijeće, komisiju za lijekove, sistematizaciju. Dakle, onaj dio, jedan dio autonomije koji je imala prije, dobit će sada. To je dakle maksimum koji lokalna samouprava može u ovom trenu napraviti, a to je ono što smo obećali dakle i djelatnicima i pacijentima i građanima Nove Gradiške. I ono najbitnije za same pacijente. Sada, tvrde osnivači, više nema bojazni o zatvaranju odjela, otpuštanju radnika, niti slanja pacijenata u druge bolnice. I sigurno je da će na području grada Nove Gradiške i dalje ostati odjeli kao što je pedijatrija, kirurgija, interna, odnosno ginekologija, a to su zapravo ključni odjeli za funkcioniranje neke bolnice i za pružanje zdravstvene skrbi. I više nema govora o tomu da će bilo koji od tih odjela biti ukinut, da će pacijenti morati odlaziti na neke nove lokacije i zapravo zdravstvena skrb ostaje dostupnima svim Novogradišćanima. Nadamo se da će to donijeti određenu samostalnost i autonomiju Novogradiškoj bolnici, kao što je dakle imala i prije sanacije, odnosno spajanja ovih bolnica. Na dnevnom redu županijske skupštine našao se i dom zdravlja, i to zbog usklađivanja statuta. Svim zdravstvenim ustanovama na području Hrvatske, pa tako i Brodsko-posavske županije, došao je naputak ministarstva da se statuti zdravstvenih ustanova usklade sa zakonom, odnosno sa strategijom o suzbijanju korupcije do 2020. godine u Republici Hrvatskoj. A novi izmijenjeni statut sada ima za cilj sprječavanje korupcije na način zapošljavanja ravnatelja, na način da se zna ko može biti ravnatelj, kakvi se postupci mogu voditi ili ne, tko može biti član upravnog vijeća, na koji način se razrješuju članovi upravnog vijeća i stručnih službi. Dakle, ja bih rekla tehnički dokument koji će pomoći radu same ustanove. Stalne izmjene u zdravstvu, no samo je jedan cilj i županije ističu učiniti sve zdravstvene usluge dostupnijima i kvalitetnijima. Ono što je dobro, možemo reći da je sekundarna zdravstvena zaštita apsolutno dobro organizirana, da imamo vrhunske stručnjake i da imamo bolnicu koja će, vjerujem, postati i klinička bolnica. I to je ono što je dobro, dakle i osobna, ali i teritorijalna pokrivenost na području sekundarne zdravstvene zaštite. Ono gdje sam ja lagano zabrinuta, ne samo ja, nego svi mi koji živimo u Brodsko-posavskoj županiji, to je nepotpuna pokrivenost mreže primarne zdravstvene zaštite. Jer od 92 tima obiteljske medicine ugovorena su 74, pa je dio ruralnih krajeva i dalje bez ambulanti. Nedostaje i na zapadu, nedostaje i na istoku. Ja ću samo reći da općina Brodski Stupnik, koja je praktički u centru županije, nema tim obiteljske medicine, nego ima liječnika koji povremeno radi za pacijente s tog područja. Imamo Gornje Bogićevce koji nemaju.
a ukoliko vas u gluho doba noći zaboli zub, čak i u samom gradu, nema dežurnog zubara. Iz razloga jer posebno dežurstvo ugovara Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje i mi kao županijska uprava pokušali smo organizirati posebno dežurstvo i u području opće medicine i dentalne medicine. Nažalost, zbog nezainteresiranosti koncesionara nismo uspjeli to napraviti bez obzira na suglasnost i Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje da sudjeluje u dijelu pokrivanju dijela troškova. Evo, nažalost, nismo uspjeli, a vjerujem da će se isto dogoditi vrlo brzo. A nezainteresiranost za dežurstva najviše plaćaju sami građani. Do raspleta ove višegodišnje trakavice, sve koje zaboli zub petkom navečer, do prve zubarske intervencije ipak će morati pričekati ponedjeljak ujutro.